Ukrase za novogodišnje dekoracije birajte tako da se prema boji i dizajnu uklapaju u sam interijer doma, bilo da prate boje koje već imate u prostoru ili da prave dobar kontrast. U zavisnosti od toga kakve ukrase želite da okačite i da li su to ukrasi za jelku, prostoriju ili za svečanu trpezu, različiti su i načini na koji ih možete rasporediti. Nova godina i Božić najviše veselja donose najmlađima, pa bi uređivanje prostora koji djeca koriste trebalo da je svima u fokusu. Pored ukrašavanja jelke u dnevnom boravku, pozabavite se i dekoracijom hodnika, stepeništa, vrata i unutrašnjosti dječje sobe. Svako dijete će se obradovati voziću, Djeda Mrazu ili Snješku Bjeliću. Postavite ih na polici pored knjiga ili igračaka. Kao idealan novogodišnji dekor na stepeništu, u uglu sobe ili na terasi, mogu poslužiti minijaturne jelke u saksijama, koje izuzetno vjerno imitiraju one prave.